Na sjednici vlade Unsko-Savskog kantona usvojene su izmjene kantonalnih propisa koji se odnose na zaštitu porodica, odnosno djece, koje je predložila ministrica zdravstva Nermina Ćemalović. Ključne izmjene se odnose na uvođenje dječjeg dodatka u budžet ovog kantona u 2020. godini i dalje. Obuhvaćena su djeca u dobi do 15 godina. Također, za djecu sa invaliditetom 90 do 100% koja se školuju, njihovo pravo bi bilo do 26 godina. Visina naknade dječjeg dodatka će iznositi od toga koliki će biti konačan broj djece. Mi ovaj broj, kažem, ne možemo sada definisati, tek ćemo moći ove godine znati. Nemamo podataka tih, znati koliko je tačno djece. Znači, od broja djece i naravno financijske mogućnosti samog budžeta.